Prelijepo je bilo. Prelijepo, jel? Prelijepo. Malo ova kiša pokvarila? Nije kiša pokvarila uopšte. Bilo je veličanstveno stvarno. Super. Je li vam se dopalo? Jezmo. Kiša nije poremetila? Nije, malo jes, ali ništa. Mnogo lijepi utisci. Dolazimo iz Bijelog polja, jutro smo došli organizovano autobusom, u 6 sati smo pošli, kao mnogo lijepo. Danas je jedan veliki praznik za čitavu Crnu Goru, osvećenje hrama Isusa Hrista. Ovo je jedan veliki praznik sve pravoslavce i ostale vjerske konfesije koje u Crnoj Gori. Ovo je hram mira, ljubavi i šta reći drugo nego... Ovo je veličanstven dan. Presam srećna i zadovoljna za ovaj sveti hram. Mnogo smo zadovoljni sa puno želje i radosti. Želim svi da se pridružu na ovaj doček lijepi. I vi ste prijatni. Lijepo Bog je dao vrijeme. I baš mi je drago što se vraća vjera naša.